Jedan od vaših glavnih prioriteta je zaštita djeteta, a ona naravno uključuje i zaštitu od zlostavljanja. Užasno je uopće zamisliti takav scenarij, ali razgovorom s djetetom možete mu pomoći da shvati i ukazati kada dodirivanje nije u redu, te ga zaštititi od zlostavljanja. Naučite ih ove tri važne lekcije. Razgovarajte s njima o privatnosti. Recite im da su dijelovi tijela koji su prekriveni donjim rubljem ili kupačkim kostimom intimni. Objasnite da nije u redu da drugi ljudi dodiruju te intimne dijelove ili traže da ih pogledaju. Isto tako, nije u redu da ih itko traži da pogledaju ili dodirnu intimne dijelove tijela drugih ljudi. Pobrinite se da znaju kako reagirati. Recite im da moraju reći ne ukoliko netko pokuša dirati njihove intimne dijelove tijela, te da sve što se dogodilo ispričaju odrasloj osobi kojoj vjeruju. Potaknite ih da se otvore. Recite svom djetetu da ako čuva tajnu zbog koje se osjeća prestrašeno ili loše, da je podijeli s vama i da se nećete ljutiti. Možete objasniti da samo lijepe tajne, kao što je planiranje iznenađenja za rođendan, trebaju biti tajne. Zapamtite da ove važne lekcije mogu osigurati dobrobit vašeg djeteta. Uvjeravajući ih i štiteći, pokazujte svom djetetu ili tineđeru kako se brinuti o drugima, što je sjajna vještina za naučiti u bilo kojoj dobi.